Rasvjetom prostora i pojedinih elemenata u njemu stvara se željeni ugođaj u domu. Primjenom različitih vrsta i načina osvjetljenja, boja i intenziteta svjetlosti, prostor mijenja svoj karakter, a kod osobe koja u njemu boravi mijenja se doživljaj prostora. Ovisno o osvjetljenju osnovnom ili ambijentalnom, usmjerenom odnosno indirektnom rasvjetom, prostor se može definirati kao intiman, romantičan, temperamentan, svečan ili raskošan. Kako bi se postigao maksimalni efekt uz minimalnu potrošnju energije za osvjetljenje, najbolje koristiti LED rasvjetu. Osim u žaruljama koje zamjenjuju klasične sijalice sa žarnom niti, LED tehnologija integrirana u samoljepive trake koristi se za svjetlosno dekoriranje prostora ili za ugradnju elemente namještaja i kupaonske opreme. Postavljanjem LED rasvjete iza mutnog stakla ili pleksiglasa, ugradnjom u zidne niše ili prikrivanjem iza konstruktivnih elemenata, postiže se poseban ambijentalni efekt neizravnog osvjetljenja interijera. Znači, ako radimo plafon, pogotovo ako je od knaufa, možemo staviti zaštitu neku, recimo, od pleksiglasa koja je neprozidan. Unutra stavimo te trake i one će nam svjetliti kao i osnovno svjetlo. Ona se neće vidjeti, bit će sve kao jedno i plafon. A to su u stvari trake unutra koje će dati osnovno i kvalitetno svjetlo za funkcioniranje. Ovakvo poigravanje svjetla može biti posebno interesantno onima koji imaju potrebu za čestim promjenama u stambenom ili poslovnom prostoru, odnosno za prilagodbu ambijenta u interijeru, dinamici i kontekstu događanja u njemu. Bojom svjetlosti može se postići željena boja zidova. LED rasvjeta u obliku sjelice ili LED traka ugrađuje se i u elemente namještaja i služi za osvjetljavanje odnosno isticanje određene plohe i objekta na njoj, skulpture ili slike. Ugrađena ispod elemenata namještaja, ispod radne plohe stola ili sobnog šanka, odnosno podnog kreveta ili sjedeće garniture, istaknuće osvjetljeni objekt u prostoru koji će pritom diskretno osvjetliti. Integrirano u kuhinske elemente, LED rasvjeta može služiti za indirektno osvjetljavanje prostora, ali i za izravno osvjetljavanje radne plohe. Traka daje puno lumena ako vi želite, znači dobru svjetlost. I ona se stavlja, puno i stavljamo u namještaj kuhinski, odnosno ispod elemenata gdje nam treba dobro svjetlo, gdje radimo na površini elementa. Onda u elementu samo, znači kad otvorimo vrata elementa, automatski se upali i tu je isto poželjna. Znači ne samo ambijentalne, ne samo za te neke ugođe. LED rasvjeta gotovo da nema ograničenja u svojoj primjeni. Integrirana je u rasvjetna tijela, ugrađuje se u podove, zidove, stropove i namještaj. Ugrađena u zid hodnika, u stepenište ili u zrub gazišta komunikaciju će u noćnim satima učiniti sigurnijom i lakšom. LED rasvjeta otporna je na vlagu i na ekstremne vremenske uvjete. Podnosi izuzetno niske temperature zimi i ljetne vrućine, a u zaštitu može se implementirati i u kadu ili bazen. Kupaonica obogaćena svjetlosnim efektima pojačat će doživljaj dok se opuštate ležeći u kadi ili pod tušem. U ugostiteljskim objektima LED u boji stvara privlačan i nenametljiv večernji ambijent. Posebnim efektom oživljava prostore za slavlja, zabave i vjenčanja. LED rasvjeta daje zdravu svjetlost, te je u potpunosti sigurna. Nema strobo efekta niti treptaja, pa ne umara oči i ne izaziva glavobolje i depresiju. Također povećava koncentraciju na rad. LED žarulje najnovije generacije koje su 90% manje električne energije od standardnih žarulja. Imaju besprijekoran svjetlosni spektar, a životni vijek im je dulje od 10 godina. Time pruža najučinkovitiji način za uštedu energije i očuvanje prirodnih resursa. LED tehnologija ne zagađuje zrak i zemlju, pa iz tog razloga nazivaju i zelena energija.